Općinski sud u Zagrebu donio je prvu presudu prema kojoj Ljubljanska i Nova Ljubljanska banka treba da vrate Hrvatskoj 254 eura plus zatezne kamate. Ljubljanska banka i Nova Ljubljanska banka dosad su tvrdile da bi dug trebalo da vrati Narodna banka Jugoslavije u sklopu sukcesije. Iako je riječ o malom iznosu, ova nepravosnažna presuda mogla bi otvoriti novu stranicu u pravnoj praksi, jer su sudovi godinama odbijali hrvatske tužbe protiv Ljubljanske banke i Nove Ljubljanske banke. To da je da su ti štediše imali pravo, to je potvrđeno sa 100-tinjak presuda u Hrvatskoj i sa presudom Europskog suda za ljudska prava. Ne vjerujem da to ima nekakvog jako veliko značaj, jer to proizlazi iz svega onog što je prije već bilo odlučeno. Protiv Ljubljanske banke do sada je podneseno 30-ak tužbi, a vlast u Sloveniji traži da Hrvatska povuče punomoći za tužbe. Tek onda će ratifikovati ugovor Hrvatske i Europske unije. Hrvatska u ovom trenutku ne namjerava to uraditi. Ništa se nije promijenilo u poziciji hrvatske vlade. Dakle, dalje je ona ista. Nećemo povući punomoći koje smo dali bankama u vođenju postupaka dok se ne dogovori alternativno rješenje. Kad kažem alternativno rješenje, mislim rješenje koje predlažu, koje pokušavaju usuglasiti dva financijska stručnjaka i koje bi nakon toga trebale potvrditi vlade. I Europska komisija pozvala je danas Sloveniju i Hrvatsku da hitno pronađu uzajamno prihvatljivo rješenje za pitanje Ljubljanske banke kako bi se ratifikacija Hrvatskog pristupnog ugovora mogla dovršiti na vrijeme.